Pogledajte samo, ljudi, nećete vjerovati što se sve događa iza kulisa Dinama iz Zagreba. Čini se da imamo vruće novosti koje obećavaju protresti temelje Maksimira. Ali prije nego što zaronimo u tu priču, već se pretplatite na kanal kako ne biste propustili ništa od onoga što slijedi. Napravimo od ovog kanala vaš izvor broj 1 za sve o Dinamu. Pa, krenimo. Priča se da je Dinamo bio izuzetno aktivan na tržištu i izgleda da će desni bok dobiti novo ime. Nakon nekoliko pokušaja koji nisu uspjeli, s Kouajem i Franom Tudorom koji su krenuli drugim putem, klub nije gubio vrijeme i već je ciljao visoko, tražeći nekoga s tom teškom iskustvom iz League One. Da, govorimo o pojačanju koje bi moglo zapaliti konkurenciju za mjesto u prvoj postavi. I pogodi što? Taj dogovor može biti zaključen brzo, možda čak i prije nego što završite gledati ovaj video. A tko je čovjek trenutka? Ronael Pierre Gabriel, izravno iz Nantea. Francuz od 25 godina ima zanimljivu priču, s prošlošću u Saint-Etienneu, Monaku i Mainzu, ne zaboravljajući na posudbe koje su ga odvele istraživati horizonte u Brestu, Strasburgu i Espanjolu. S 12 utakmica ove sezone za Kanarince, Pierre Gabriel je ime koje bi moglo uzburkati naš dragi Dinamo. I nije samo Dinamo bio zainteresiran za njega, znate? Adana Aspor, Cardiff City i Toronto također su bili u igri, ali čini se da će naš omiljeni klub odnijeti pobjedu u ovoj borbi. Nakon 2 neuspjele pokušaje u Ligue 1, Pierre Gabriel se pojavljuje kao treća sretna prilika za ojačavanje naše obrane. Ali hej, ne zaboravite ostaviti like, a? To nam jako pomaže da uvijek donosimo najbolje novosti iz prve ruke za vas. I to nije sve, još uvijek pratimo što će biti s Ryanom Kentom i naravno s dolaskom Arsenija Batagova, koji obećava donijeti još više kvalitete našem sastavu. Ostanite ovdje na kanalu, jer čim dobijemo više informacija, vi ćete biti prvi koji će znat. To je sve za danas, ljudi. Ali prije nego što odete, ne zaboravite se pretplatiti na kanal i aktivirati zvonce. Hajdemo zajedno od ove zajednice napraviti najveću virtualnu navijačku skupinu Dinama iz Zagreba. Ostavite u komentarima što mislite o ovoj mogućoj akviziciji i koja su vaša očekivanja za nadolazeće utakmice. Do sljedećeg puta.